za izbor glavnog državnog odvjetnika, jesu li presudni tu programi koji su oni iznijeli ili je nešto osim tih programa nešto što... Pa dobro, ako baš moram svaki dan ponovno sve govoriti što sam rekao jučer, ne, nije problem to ponoviti. Dakle, procedure kao što vidite sukladno zakonu, državno odvjetničko vijeće, 6 mjeseci prije isteka roka aktualne državne odvjetnice, glavne državne odvjetnice raspisuju javni poziv, na njega se javilo 4 kandidata, državno odvjetničko vijeće je verificiralo formalne pretpostavke da li su kandidature valjane, zaključili su da jesu, poslali su ih u vladu, vlada ih je digla na svoju web stranicu, proslijedila ih je predsjedniku Hrvatskog sabora, on ih uvjeren sam proslijedio predsjedniku nadležnog saborskog odbora, odbor za pravosuđe, oni će, pretpostavljam, zakazati sjednicu koja se mora, čini mi se, u roku od 8 dana sazvati, tamo će biti javno saslušanje 4 kandidata, koliko ja shvaćam, to je namjera predsjednika saborskog odbora. Kad oni daju neko svoje mišljenje zaključak, to će poslati nama. Mi ćemo, nakon što smo jučer osnovali svoje povjerenstvo za intervjue sa kandidatima, dogovoriti termin tih intervjua, obaviti razgovore s kandidatima. Ako budemo smatrali da je neko temelj programa i intervjua osoba za koju smatramo da je dobro predložiti je za novoga, odnosno budućega glavnog državnog odvjetnika, mi ćemo to i napraviti. Do tada ja ne kanim ulaziti u komentare bilo kojega kandidata, bilo čijega programa.